Draga moja braćo i sestre, Hrvati, Srbi, Bosanci, Crnogorci i Makedonci, danas ću vam pričati o energiji i pozivu koji dolazi iz drugog univerzuma kao što je naš i namijenjen je svim dušama na zemlji, a posebno svim ženskim dušama koji se nalaze na zemlji. Naime, velika većina vas ne zna i nema pojma da je 24. decembra 2016. godine bio upućen prvi direktan poziv iz omniverzuma na zemlju svim dušama koji žive i koje se nalaze na zemlji. Nažalost, vrlo malo bića se je odazvalo ovom pozivu, a još manje je počelo da radi u skladu i djeluje u skladu sa tim pozivom. Za Božić 2023. godine, znači 7 godina kasnije, bio je upućen i drugi direktni poziv omniverzuma svim dušama na zemlji. Osjećala sam potrebu da danas proslijedim drugi direktni poziv omniverzumu svim dušama na zemlji, tako da ga posebno proslijedim dalje svim dušama koje se nalaze u Hrvatskoj, Srbiji, Bosni i Hercegovini, Crnoj Gori i Makedoniji. Naime, ne znam da li znate, sve republike bivše Jugoslavije imaju posebno mjesto u Božjem planu, u prevazilaženju dualnosti zapada i istoka i ta energija koja se susreće i miješa na Balkanskom poluostrovu ima specijalni Božji zadatak, odnosno specijalnu Božju namjeru da večna svjetlost konačno prevlada nad takozvanom tamom. Zato je naša odgovornost bića koji živimo na ovim područjima toliko veća, ne samo za područje bivše Jugoslavije i cijelog Balkana, nego i za cijeli svijet. Što bi rekli, znači po domaće, kako ćemo se mi odazvati na ovaj drugi direktni poziv omniverzuma, tako će to biti i model za cijeli svijet. Draga moja stvorenja, da tako kažem, na ovim područjima bivših republika bivše Jugoslavije, konačno je došlo vrijeme da nakon eona i eona dugih vremena, odnosno ne vremena, da zakoračimo na scenu, tako da kažem, i potvrdimo sebe jednog jedinog svemogućeg stvoritelja svih nas. Dakle, sva bića svjetlosti, svi svjetlosni radnici koji ste svjesni sebe i svojih zadataka, svi solarni učitelji, svi majstori mudrosti koji ste inkarnirani u Hrvatskoj, Srbiji, Bosni i Hercegovini, Crnoj Gori, Makedoniji, svi anđeli u ljudskim tijelima koji živite među nama, znači koji živite u vašoj državi, sva bića čitavog omniverzuma koji ste inkarnirani u svim republikama bivše Jugoslavije, a koji radite intenzivno i u harmoniji sa 100% svjetlošću, znači sva bića čitavog omniverzuma, bez obzira odakle dolazite, iz kojeg područja i kojeg dijela svemira, svi oni koji osjećate potrebu da širite svjetlost i ljubav među svim ljudima i ne pravite nikakvu razliku između svih bića koji žive na tim područjima, znači u Bosni i Hercegovini, Crnoj Gori, Makedoniji, Srbiji, Hrvatskoj, koji budete osjetili i prepoznali unutrašnji glas srca,
i koji odgovorite na ovaj drugi direktni poziv omniverzuma svim bićima, molim vas iz svega srca da učestvujete u svim svetim obredima, u svim svetim ritualima širom vaše države. Naime, došlo je vrijeme da svako biće, da svaka duša ispuni ono što je bilo dogovoreno još prije početka vremena. Vrijeme je da u cijeloj vašoj državi stupi na snagu prvi Božji zakon svekolikog univerzuma koji se glasi. Pod 1. Svi smo jedno. Pod 2. Kako iznad, tako ispod. Pod 3. Kako iznutra, tako i izvana. I pod 4. Svako je odgovoran za svakoga. Vjerojatno se pitate što u stvari to znači i kakvo je to pravo tumačenje ovog drugog poziva. Naime, prije početka stvaranja vremena i stvaranja duša, čuvari čitavog omniverzuma stekli su uvid u našu cjelokupnu historiju i kada im je postalo jasno šta će čovječanstvo na zemlji da napravi od sebe i da nas dovede do razaranja i do ratova, odlučili su da naprave plan da spasu čitavo čovječanstvo koliko je to moguće u sadašnje vrijeme. Dakle, čak i prije stvaranja duša, svakoj duši je dat barem jedan djelić velikog pečata jednog jedinog Boga stvoritelja svih nas. Cijeli veliki pečat sastoji se od 24 pečata, 144.000 bića na zemlji su nosioci barem jednog cijelog pečata, 144 bića su nosioci najmanje 12 pečata i samo 3 bića na zemlji su nosioci svih 24 pečata. Ti pečati na jednostavan način, ako vam kažem, znači da ćemo biti spaseni i da nećemo se moći izgubiti u nekom temačnom prostoru, u nekoj tami, nego ako se odlučimo za svjetlo, bit ćemo izbavljeni. Da bi se svi djelići velikog pečata sklopili u jednu cjelinu, bilo je potrebno 144 bića koji su svojim fizičkim prisustvom i energijom na svetim mjestima i ujedinjeni kao jedno jedino biće aktivirali kodu 100% svjetlosti i tako omogućili cijelom čovječanstvu da izađe iz trodimenzionalne iluzije svijeta. Ova aktivacija se prvi put dogodila u Egiptu, u dolini kraljeva u februaru 2017. godine. Tada je po prvi put u našem zemaljskom svijetu na trodimenzionalnom nivoju došlo do aktiviranja čiste 100% svjetlosti sa svih 24 pečata koja su bila povjerena odabranima. To prije početka. Sada imamo ponovno jedinstvenu priliku da drugi put u našem zemaljskom svijetu dođemo ponovo do aktivacije čiste 100% svjetlosti sa sva 24 sveta pečata koji su bili povjereni izabranima prije početka vremena, kao i da se zvanično aktivira 144 bića nosioca najmanje 12 pečata i da se zvanično aktivira 144.000 bića koja nose barem jedan cijeli pečat.
Naravno da znate da sva ova bića već intenzivno rade već dugo, dugo, dugo godina na svim nivoima našeg postojanja na zemlji, ali sa ovim svetim ritualima koji će biti obavljeni u dogledno vrijeme, bit će zadovoljeni zahtjevi prema zvaničnom protokolu koji će biti obavezujući za sva bića na zemlji, što znači i za sva bića koja žive i koja se nalaze u Srbiji, Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini, Crnoj Gori i Makedoniji, bez obzira kojoj religiji pripadate, bez obzira u šta vjerujete, jer je ovaj poziv direktan poziv od Stvoritelja jednog jedinog sviju nas i zato je iznad religije i iznad lokalnih vjerovanja. Čujem baš neke od vas koji govorite, ma koji su ovi izabrani i ko ih je izabrao? Svi smo mi odabrani i svako od nas će svojim prisustvom na nekim svetim mjestima koje ćete sami izabrati, potvrditi da je izabran, odnosno izabrana, i potvrditi da svjesno, na svjesnom nivou radi za čistu svjetlost i čistu ljubav koja dolazi direktno od Stvoritelja nas sviju. Ponovit ću ovo još jednom da stvarno jako dobro razumijete. Mi smo oni koji se sami izabiremo. Mi smo na taj način, na svjesnom nivou, potvrdili da smo se sami odabrali i da smo mi ti koji odlučujemo uz Božju pomoć o svojoj sudbini. Da svjesno biramo čistu svjetlost i da nikako nećemo biti i opstati u tami. Potvrdit ćete da ste svjesno odabrali sebe i na glas potvrdili da radite samo za svjetlost i u skladu sa Božjim stvarnikovim zakonima. Zapamtite, faktor slobodnog odabira je na nivou Božjeg zakona, što znači da je odabir isključivo samo vaš. Došlo je vrijeme, konačno, da se vratite sebi i svojoj božanskoj prirodi, jedinstvu i jednom jedinom stvarniku sviju nas, bez obzira kako ga ljudi na zemlji imenujemo, jer postoji samo jedan jedini stvarnik svih bića na zemlji, bez obzira kako ime mu mi dajemo. Stvarnik sviju nas upotrebljava mnoga imena i u njegovoj kući ima mnogo soba za sva bića koje je stvorio i dao im milost da žive na zemlji. U stvari to je povratak našoj istinskoj prirodi i istinskoj jednoj duši koju mi svi zajedno gradimo sa cijelim čovječanstvom na cijeloj zemlji i naravno skupa sa našom voljenom zemljom Gajom Uno. Drage moje žene, posebno bi se osvrnula i vama obratila i u Crnoj Gori, i u Makedoniji, i u Bosni i Hercegovini, i u Srbiji, i u Hrvatskoj. Da u potpunosti shvatite, bez obzira kako vas tretiraju u vašoj vlastitoj državi, da ste u stvari vi kreativna energija univerzuma, da ste vi čuvarice života, majke planeta, maternica galaksije i maternica univerzuma i cijelog omniverzuma.
Nije uzalud rečeno da svijet stoji pod nogama žena i majki. Sjetite se toga, svaka religija govori o tome da sve kreće od žene i majke. Stoga vas od srca posebno molim da se masovno odazovete ovom pozivu, jer ste zapravo vi posljednja nada čovječanstva, ne samo u vašoj vlastitoj državi, nego i u cijelom svijetu. Razmislite malo, nije nikakva slučajnost što u svakoj religiji na zemlji častimo i klanjamo se materinskoj energiji, što je vrlo često i što se vrlo često obraćamo na nju u svojim molitvama. Sigurno se pitate šta u stvari treba da uradite. Najlakše će vam biti da okupite prijatelje, rodbinu, poznanike, grupe, istomišljenike i onda se dogovorite ko će predvoditi ovaj sveti obred, kada i na kojem mjestu, u vašem selu, varošici ili gradu, i onda organizujete molitve, liturgije, dove, meditacije, plesove, pjevanje, gong, u stvari sve što osjećate i želite da djelujete prema sopstvenom unutrašnjem nadahnuću i sve što i radite sve ono što poveličuje i poštuje cijelu čistu svjetlost i ljubav stvoritelja, nas sviju. Posebno bih vas zamolila da to učinite najkasnije do 14. februara 2024. godine, jer do tada ostaje otvoren vremenski Božji kanal. To možete stvoriti u crkvama, u džamijama, manastirima, kapelicama, na posebnim svetim mjestima, posebnim energijskim tačkama. To prepuštam vama i vašem izboru. Važno je da znate da pri tome mogu sudjelovati sva bića koja to žele, bez obzira na vjeru i bez obzira kojoj religiji pripadate. Ali ako se bude skupilo mnogo bića, unutrašnji krug ove svete ceremonije mora da se sastoji isključivo od bića koja se nalaze u ženskom tijelu, jer kao što znate, u ovom periodu postojanja na zemlji, žene su nosioci života ne samo u vašoj državi, nego i na cijeloj zemlji. Dakle, dragi moji Srbi, Hrvati, Bosanci, Hercegovci, Crnogorci i Makedonci, a posebno drage moje Hrvatice, Crnogorke, Bosanke, Hercegovke, Srbijanke i Makedonke, na svim ovim svetim mjestima širom vaše zemlje radit ćete posebne molitve, dove, meditacije, rituale, inicijacije, pjevati, plesati, zapravo raditi sve ono što će pomoći u lančanoj reakciji širenja 100% svjetlosti i Božje ljubavi, ne samo u cijeloj vašoj zemlji, nego i u cijelom svijetu, u cijeloj našoj galaksiji, u cijelom našem univerzumu i cijelom našem omniverzumu. Cijeli omniverzum, na čelu sa našim jednim i jedinim stvoriteljem, zove vas svojim srcem: dođite, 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 drage naše duše. Položila bih vam na srce da je od vitalnog značaja da ova poruka stigne do sve većeg, do što većeg broja ljudi u vašoj vlastitoj sredini,
u vašoj vlastitoj državi, da se mogu sami odlučiti šta će uraditi u vezi sa drugim direktnim pozivom omniverzuma svim dušama na zemlji i s time i u vašoj zemlji. Ne zaboravite da je potrebno najmanje 144.000 bića koji su nosioci barem jednog svetog pečata da aktiviramo kodu čistog svjetla kako bismo omogućili sebi, našim dragima, našoj djeci da u svim republikama bivše Jugoslavije na Balkanu, a i u cijelom čovječanstvu, da se konačno masovno s Božjom pomoću izvučemo iz ove trodimenzionalne iluzije u kojoj smo, nažalost, trenutno zarobljeni. Ako mi dozvolite možda par malih savjeta da kada budete razmišljali i analizirali ovaj tekst, budite logični i mudri. Razmišljajte krajnje logično i razborito i to na ovaj način. Šta u stvari gubite ako učestvujete u ovome na svoj način u širenju čiste svjetlosti i čiste Božje milosti? Zapravo ništa. Ništa ne gubite jer sve to što radite je u čast i slavu jednog jedinog stvoritelja svih duša i nas sviju. Ali, ako je taj drugi poziv stvarno tako važan, i ako ja sam u pravu, izgubit ćete mnogo ako ne sudjelujete, jer se nećete zvanično prema potrebnom protokolu koji univerzum zahtjeva registrovati kao radnik svjetla i to tako da sve što mislite, govorite i radite je u ime čistog svjetla, u ime Božje volje i u ime stvoriteljevog plana koji ima za svaku dušu na zemlji. Amen i amin. Kao što je već prije bilo rečeno, izbor je isključivo vaš, zato dobro razmislite šta ćete uraditi. Ako imate bilo kakvih pitanja, želite dodatne informacije, dodatna objašnjenja ili nešto slično, možete mi pisati na Messenger, na e-mail. Ako želite da zajedničkim snagama napravimo molitvu ili meditaciju po Zoomu, također mi pišite i potrudit ćemo se zajedničkim snagama da to i uradimo najkasnije do 10. februara 2024. Pratite nas na društvenim mrežama za tačan datum i vrijeme eventualnog održavanja ovog događaja. Za kraj vam želim neka vas prati vječna svjetlost i vječna ljubav na vašem životnom putu na zemlji.